Ima li boljeg načina za učenje stranog jezika od onog uz igru i tjelesnu aktivnost? Ako pitate klince u fitness centru Aktiv, rekli bi da nema, a sudeći prema viđenome i nama se ovo čini kao dobitna kombinacija. Riječ je o posebnom programu Tjelesni na engleskom kojeg vodi Iva Magaš. Meni je i dosadno, pa tako vjerujem i djeci i roditeljima, klasičan koncept učenja koji je onako direktan, u smislu sjedni, uči, radi, crtaj sa tim. Mislim, ovdje isto postoje direktne naredbe, ali ide kroz tijelo. Znači, naglasak je na pokret i na tjelesni i na likovni izričaj. Djeca nisu toliko ni svjesna da rade taj engleski jer je implicitan u biti. Znači, u principu sve naredbe koje im dajem su na engleskom, ali onda to i pokazujem, pa i oni pokazuju, pa kopiraju i na taj način uče. I onda je zapravo i kad krenem najnormalnije pričati, u smislu ono close the door, više ne moram pokazivati jer je jednostavno to ušlo u njihovu memoriju. Program je namijenjen djeci od 4 do 6 godina, dva puta tjedno, a zanimljivo je da nisu potrebne knjige ni nikakvi nastavni materijali. Roditelj ne treba apsolutno nikakve nastavne materijale jer naglasak i nije na materijalima koji oni trebaju nositi doma, nego je naglasak upravo na to da se oni i žive na samom satu. Djeca tako uče uz razgibavanje cijelog tijela, pa i lica, uz igru sa stolicama, loptama, jastucima. Uče, a da toga zapravo nisu ni svjesni. Mi smo krenuli sa cijelim ovim konceptom spajanja treninga jezika pred 4 godine. U biti, prvotna misao koju smo imali i djelomično to još uvijek imamo aktivno, je vođenje parkour treninga i nakon toga ili prije toga tečeva jezika. Sada su ta dva programa odvojena. Zasebno djeluje parkour, a zasebno tečajevi jezika. Ono što je posebnost općenito naših programa je upravo to da imamo naglasak na neprovođenju nastave kroz materijale, nego kroz različite kreativne izričaje. Ja volim svojim curama dati otvorene ruke da u biti rade na koji god način hoće, odnosno ono što se njima sviđa, onda smatram da će to i djeca puno lakše prihvatiti. Upisi u ovaj zanimljivi program i dalje traju. Ako imate znatiželjnog zaigranog malca, tjelesni na engleskom mogao bi biti i odličan odabir.